Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti mreže TV Split. Pandemija koronavirusa znatno je utjecala na gospodarstvo Splitsko-dalmatinske županije i to posebno u turističkom sektoru. Analiza Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Split za prvih 6 mjeseci ove godine u odnosu na isto prošlogodišnje razdoblje pokazala je pad od 31% u fiskaliziranim računima, a čak 70% pada bilježile su djelatnosti umjetnosti, zabave i rekreacije, administrativne i pomoćne uslužne djelatnosti, prijevozi i skladištenje, poslovanje nekretninama te djelatnosti pružanja smještaja, pripreme i usluživanja hrane. Godina na izmaku znatno je utjecala na gospodarstveni sektor. Prema anketi Hrvatske gospodarske komore, ono što u godini pred nama najviše zabrinjava gospodarstvenike je neizvjesnost. Iza nas je jedna izazovna godina, ali gledamo tu izazovnu godinu kao nešto što nas je potaklo da je sljedeća godina poticajna godina. Naime, evo, kao što svaka kriza iznjedri sjajne ideje, sjajne prilike i sjajne prigode, ja vjerujem da će naši poduzetnici bez obzira, nego uistinu je bilo itekako teška godina, itekako neizvjesna godina, naravno ulaze i u neizvjesnu 2021. godinu, ali da će se smoći snage da se upregnu i da nađu nekakve nove izazove i potencijale koje će razvijati u 2021. godini. Poduzetnici su ovu 2020. godinu doista teško proživljavali, ali evo, zahvaljujući mjerama same Vlade Republike Hrvatske, u kojemu je Hrvatska gospodarska komora itekako pridonijela sa preko 800 naših zahtjeva od naših poduzetnika, od kojih je preko 70% i usvojeno ili djelomično ili u cijelom paketu, tako da su evo nekako preživljavaju. Broj nezaposlenih nije bitno porastao, što bi trebalo biti pokazatelj da će se lakše ući u iduću godinu, ističe Tomaš. Ipak koronavirus pokazala je manjkavosti sustava i velika porezna opterećenja koja su upravo ugrozila opstanak mnogih gospodarstvenika. Evo, mi u Hrvatskoj gospodarskoj komori doista pratimo sve trendove koji se događaju i naše poduzetnike. Sigurno da je naših poduzetnika bilo itekako teško i prevelika su imala porezna opterećenja, što je na kraju pokazalo određena ulaganja zbog čega nismo bili na top listi ulaganja stranih investicija. Evo, mi se zalažemo za što lakše i što bezbolnije poslovno okruženje, samim time i porezne olakšice, koliko je to naravno u moći. Naravno, Vlada je tu Republike Hrvatske koja će sigurno znati mjeriti i odvagnuti mjere temeljem svih situacija koje se na financijskom tržištu događaju. Jedina stabilna grana bila je trgovina, dok je pad iskazan u svim drugim granama gospodarstva. U proteklom periodu imamo rezultate prema broju izdanih računa i njihovom vrijednosti za prvih 11 mjeseci i u tih 11 mjeseci evidentno je, znači, da smo ostvarili nekakvih 81% prihoda u odnosu na 2019. godinu. Sad to može djelovati i puno i malo, zavisi od određene grane gospodarstva. Naravno da je najveći pad je tu u svakom slučaju podnijeli su naši ugostitelji i ugostitelji, hotelijeri, znači sve ono što je vezano za turizam i prijevoznici. Oni imaju doista veliki pad, gotovo 50%, ali taj pad je velikim dijelom je, kao što sam rekao, znači zahvaljujući vladinim mjerama i naravno i kako gradskim i županijskim pojedinih tvrtki, uspjeli su zadržati svoje tvrtke na likvidnosti i nisu otpuštali radnike, tako da evo nekako guraju. Ali ono što doista je pokazalo, inače u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji, trgovina itekako prednjači, ona ima i najveći prihod i najveći broj zaposlenih imaju i oni se itekako drže se dobro, da imaju iznad 90% u odnosu na prošle godine. Unatoč neizvjesnoj godini pred nama, Hrvatska gospodarska komora ima velike planove, a jedna od glavnih je digitalizacija sustava. Naime, mi smo već 2017. godine krenuli sa digitalnom komorom. To je jedan projekt koji je sufinanciran od strane Europske unije i mi smo ga upravo u jeku pandemije završili, taj cijeli projekt digitalne komore, i znači nastavljamo sada kroz sljedeću 2021. maksimalnu digitalizaciju i naravno stojimo na raspolaganju našim poduzetnicima. I ono što mi želimo i što stalno propagiramo, znači Hrvatska gospodarska komora je svojevrsni Google za poduzetništvo. Znači, ako poduzetnik ima nekakvu svoju
pitanje, neizvjesnost, bilo da je riječ o novim tržištima, bilo da je riječ o financijskim tržištima, bilo da je riječ o stanju kapitala, o svim mogućim stvarima što jednog poduzetnika zanima, o pravnom otvaranju biznisa i tako dalje, Hrvatska gospodarska komora doista stoji tu i to je naš posao, dakle Google za poduzetništvo jednako Hrvatska gospodarska komora. U Hrvatskoj gospodarskoj komori optimistično gledaju na godinu pred nama, te su predviđanja da bi se već krajem travnja, početkom svibnja, mogla pokazati uzlazna gospodarstvena linija. Iako je turistička sezona 2020. godine bila nepredvidiva zbog aktualne pandemije, Splitska turistička zajednica zadovoljna je ostvarenim turističkim rezultatom. Dolaskom cjepiva nadaju se još uspješnije u 2021. godini, a koje sve planove imaju otkrila nam je direktorica turističke zajednice grada Splita, Aljana Vukšić. Turistička zajednica grada Splita već sada marljivo radi na promociji grada pod Marjanom za turističku sezonu 2021. godine. Od svih turističkih proizvoda promoviramo one koji garantiraju sigurnost i odvojenost, bilo da se radi o kućama za odmor, o nautičkom turizmu ili drugim vidovima turizma koji su na određeni način više fokusirani na destinacije koje mogu pružiti sigurnost i odvojenost, ali naravno da u perspektivi turizam i industrija ljudi i svi turistički proizvodi su iznimno važni kako bi gosti došli i bili motivirani na dolazak u destinaciju. Polažu nade u skora cijepljenja protiv koronavirusa. Naravno, kada se radi planiranje u ovako zahtjevnim vremenima, da se mora imati više opcija. Mi zato planiramo i u situaciji da bude sve u redu, kao i u situaciji koja nas je zatekla evo, u 2020. Nadamo se zbog svih, ne samo turističkih djelatnika, nego i zbog svih građana našeg grada, da će biti situacija povoljnija, da će uz pomoć cjepiva puno ljudi imati manjih zdravstvenih problema i da ćemo moći u narednom periodu vratiti se na nekadašnja turistička tržišta. Pandemija je zahvatila cijeli svijet, pa tako i zemlje iz kojih pretežito dolaze turisti. Naravno da pandemiju nije zahvaćena samo Hrvatska, nego i zemlje koje su nama bile vrlo bitne, poput recimo Amerike, koja je u zaista jednoj specifičnoj situaciji, Velike Britanije, Francuske, Njemačke, koje su nama uvijek bili primarna tržišta, a ona su trenutno pandemijom iznimno ugrožena. Iako im to predstavlja problem, nastavili su se oglašavati i u pandemijom najpogođenijim zemljama. Mi se i dalje oglašavamo na svim tim tržištima, naravno u skladu sa mjerama koje su sada na snazi. Veliki broj naših potencijalnih gostiju je stalno motiviran brojnim našim kampanjama da razmišljaju o gradu Splitu kako bi jednog dana kad situacija bude zadovoljavajuća jedva čekali da ponovo dođu u Split. Upravo zato nastavljaju promovirati grad Split kao sigurnu destinaciju. Split ima brojne atribute, mi ih sada stalno ističemo. Nastupamo na tržištima koji zaista u ovom trenutku očekuju na prvom redu da destinacija bude sigurna, tako da se trenutno promoviramo kao destinacija koja iznimno veliku pažnju posvećuje znači, epidemiološkoj situaciji i mjerama koja će osigurati buduću sigurnost. Velikih očekivanja u ovom trenutku, nažalost, nemaju. Nažalost, iznimno je nezahvalno predviđati u ovoj situaciji. Biti ćemo puno ćemo moći biti konkretniji kada vidimo kako će se cjepivo odraziti na poboljšanje epidemiološke slike. Tako će se vjerojatno i tijekom turističke sezone 2021. godine protezati epidemiološke mjere. U novu godinu općina Klis ulazi s optimizmom. Očekuju se velika ulaganja u komunalnu infrastrukturu, veliki broj privatnih investicija, a posebna pozornost posvetit će se uređenju Kliške tvrđave, kao i za potrebe mladih obitelji koje se žele vratiti u Zagoru. Godina koja je za nama neće se ponoviti, siguran je općinski načelnik Klisa, te smatra da je vrijeme za optimizam i realizaciju planova koji su u protekloj godini stavljeni na čekanje. Mislim da ne može više biti loša kao ove godine. Mislim da će biti puno bolja, ali mi imamo niz razvojnih projekata i privatnih investicija koje očekujemo u sljedećoj godini. Također očekujemo i dosta recimo izgradnje na području općine Klis, što će nam donijeti velik prihod kroz komunalni doprinos, komunalnu naknadu kao takvu. Tako da mislim da sljedeća godina će zaista biti dobra i veselimo se tom periodu da sve ono što smo planirali napokon realiziramo.
U javnim investicijama očekuje se ulaganje u sekundarnu kanalizaciju vrijedno 86 milijuna kuna, ali i igralište u Prugovu vrijedno 5,5 milijuna kuna. Nova pozornica i uređenje dva objekta na tvrđavi 5,5 milijuna kuna, uređenje ovog doma kulture u centru Klisa oko milijun kuna. Dakle, to su sve sredstva dobivena kroz europske fondove i to je ono što je recimo velik zamah kroz javnu infrastrukturu. Što se tiče privatnih investicija, do godine očekujemo i investiranje i izgradnju hotelskih smještaja na području Klisa, također i dosta izgradnje obnovljivih izvora energije, tih sustava na području naše Zagore, tako da mislim da će nam 2021. po svim najavama i po dozvolama koje su izdane biti odlična. Kliška tvrđava kao glavni turistički brend nastavit će se uređivati, a napravit će se i analiza održivosti. Da, kroz ovaj projekt od 5,5 milijuna kuna, tu ljetnu pozornicu, uređenje vegetacije na samoj tvrđavi, obnovu topničke vojarne, to objekt koji je izgorio od 2017. godine, sad ćemo ga urediti i još jedan kat nadograditi, kao što je bilo nekad davno. I mali kvartir, to je jedan objekt, tu sam Knežev dvor, koji je također unutar tog projekta. Mislim da će ovim projektom tvrđava dobiti jednu novu viziju i svako onaj koji dođe da će biti zadovoljan. Ove godine smo izgradili tu rasvjetu, dovršili taj projekt iz europskih fondova, tako da mislim da tvrđava će biti spremna za još veći dolazak posjetitelja. Mi smo 2019. imali rekordni broj posjetitelja, 102.000 posjetitelja je bilo te godine i nismo osjetili, u nekim periodima možda malo, ali nismo osjetili tu preveliku gužu. Trebalo bi napraviti analizu i vidjeti točno koji broj posjetitelja može tvrđava primiti temeljem određenih mehanizama koje mi imamo u rukama, a to je cijena ulaznice ili sam ulaz-izlaz, napraviti sustav koji će kontrolirati taj dio. Naravno da je nama u interesu da tvrđava bude dio lokalne zajednice, ne da bude nasuprot životu lokalnog stanovništva, ali ovakav vid objekta i ovakva kulturna baština, s obzirom na njenu veličinu, može zaista puno posjetitelja primiti. Mi ćemo znati reagirati jer prije svega ćemo štititi lokalni život da ne bude oštećen na bilo koji način dolaskom velikog broja posjetitelja. Općina Klis je među prvima u županiji osnovala i poduzetnički inkubator koji je pokazao odlične rezultate. Zato će se nastaviti s potporama poduzetnicima, ali one će se proširiti i na poljoprivrednike. Ovdje su se proizvodile pametne klupe, ovdje su se proizvodile ne znam, ove barijere, parking koje su nedavno dobili nagradu, tako da bilo je dosta tih nekih uspješnih priča. Mi smo na takvom području gdje preferiramo upravo taj vid poduzetništva, ali ono što ćemo u budućnosti i što je predviđeno proračunom za 2021. godinu sufinancirati, to je ulaganje u poljoprivredu. Dakle, mi smo ostavili stavku gdje će naši OPG-ovi, pogotovo oni koji se bave stočarstvom na području Zagore, imati određene potpore od strane općine Klis, a isto tako smo predvidjeli stavku za jedan oblik navodnjavanja na području Kliškog polja, tako da svi oni koji se bave poljoprivredom mogu očekivati tijekom 2021. jednu bolju situaciju. Upravo ova ulaganja mogla bi popraviti demografsku sliku općine, ali i potaknuti povratak mladih obitelji u Zagoru. Mi imamo velik porast cijena nekretnina na području Splita i okolice u posljednje vrijeme i taj jedan val dolazi i do općine Klis i svjesni smo da će ljudi dolaziti ovdje, ali događa se jedan drugi slučaj, a to je da potomci ljudi koji su mahom iseljavali s ovog područja 70. i 80. godina sad se vraćaju na svoju didovinu i pronalaze te nekakve resurse kojih nisu vjerojatno bili ni svjesni, gdje mogu adaptirati kuću, riješiti svoje stambeno pitanje, ali osim toga mogu se baviti turizmom što prije nisu mogli i mogu razvijati poljoprivredu koja se obilno danas financira iz europskih fondova, a i kroz potpore županije i općine Klis. Već početkom godine očekuju se izmjene prostornog plana općine Klis. Namjera je ovu općinu sačuvati u njezinoj autohtonosti, pa prostora za izgradnju POS-ovih stanova na ovom području neće biti. Nismo baš za tu opciju. Voljeli bismo da dođe ljudi i mi imamo program zemljišta za mlade obitelji koje radimo, dakle u tom nekom smjeru ćemo ići, ali prostorni plan u ovom trenutku, a i u budućnosti će biti još rigoroznije, ne dozvoljava veliku izgradnju, visoku izgradnju i mislim da takav treba i ostati, samim time poticajna stanogradnja za sada ne.
Ujedno se odustalo i od realizacije projekta izgradnje dijela kampusa Splitskog sveučilišta, iako je ugovor o dodjeli zemljišta potpisan još 2016. godine, do danas se ništa nije realiziralo, pa će općina zemljište vratiti u svoje vlasništvo, te bi tih 200.000 kvadrata moglo u budućnosti postati i nova poduzetnička zona. Projekt mediteranske prehrane MDNet javne ustanove RERA Splitsko-dalmatinske županije inspirirao je učenike diljem županije koji su svoje proizvode od domaćih namirnica predstavili na ovogodišnjem gastro adventu. Kada se male ruke slože, sve se može. Krilatica je kojom su se vodile mlade Bračanke koje su odnijele pobjedu na ovogodišnjem gastro adventu. Njihov proizvod šalša s varenikom oduševio je Nevca, članova žirija. Tradiciju i domaće sastojke koji su u ovoj originalnoj šalši odnijet će na međunarodni sajam u Španjolsku, gdje će i predstaviti svoj patent. Jako smo sretne, nismo baš ni očekivali, da budem iskrene, jer su svi proizvodi su bili jako dobri i bile stvarno napeto cijelo natjecanje i sretni smo i uzbuđeni i drago nam, jer je u proizvod uloženo jako puno truda i mislim da je zaslužena nagrada. Jako smo zadovoljne i zahvalne što smo pobjedile, nismo očekivale i stvarno je super bio projekt i sve je bilo dobro. Njihovo remek djelo do puta u Španjolsku i predstavljanja ipak će doživjeti male preinake. Pa mislim da nećemo mijenjati recept kao sam, možda se malo još sa dizajnom zabavimo i tako više tim vanjskim izgledom proizvoda, jer smo jako zadovoljni sa sastojcima i otkud oni dolaze. No osmisliti proizvod i ideju pretočiti u djelo nije bilo ni malo jednostavno. Jako puno truda je uloženo, jer od početka mi nismo znali kako će ovo sve izgledati, da ćemo mi morati cijeli proizvod samostalno osmisliti i stvarno puno nas je sudjelovalo i puno je vremena uloženo, ali vrijedilo. Znači, sami smo osmislili i recept i dodatne sastojke, uveli varenik kao inovaciju u recept naše šalše, sami smo i dizajn i osmislili i našli, znači, i printali. Svojim su radom u tinejdžerskim godinama pokazale da itekako mogu konkurirati u poduzetništvu. Namjeravamo se širiti, još nije nikakav specifičan proizvod u planu, ali nadamo se da će biti. Za sada imamo taj jedan proizvod kojega prodajemo na društvenim mrežama, nam se možete obratiti i tako naručiti proizvod. Samo riječi hvale za šalšu s varenikom imala i članica žirija ovogodišnjeg gastro adventa. Razlika između prvog i drugog mjesta je samo 10 bodova, ali ipak smo svi kao prvo mjesto odabrali šalšu Kanonina. Meni su poruke koje su oni stavili na ambalažu, način na koji su napravili poklopac, samu staklenku, znači šta su napisali na staklenci, šta na poklopcu, a o proizvodu neću ni govoriti. Znači mi svi znamo što je šalša, da su to domaći pomidori, da je to pravo maslinovo ulje, šta se u šalšu i do koji začini. Oni su dodali svoje autohtone začine, na primjer vrijesak, neću ništa govoriti još, znači o vareniku i tako dalje, ali okus je bio, kad smo kasnije komentirali, znači kad smo ocijenili, kad smo mogli komentirati, onda je rekla jedna od ocjenjivača, je rekla, ja nisam ljubiteljica šalše, ali ovo bi mogla jesti svaki dan. Jedan od proizvoda koji je konkurirao šalši s varenikom su paprenjaci. Na početku godine nam je došla ravnateljica i rekla nam je da tko želi da se može uključiti u ovaj projekt i skoro cijeli razred je bio jako sretan i svi smo bili zadovoljni što možemo sudjelovati u tome. Zatim smo krenuli s radom, ja mislim, odmah sljedeći tjedan i odmah smo krenuli se dogovarati s Michaelom. Hvala Bogu što nam je pomogao. Nam je pomogao dogovoriti se što ćemo sve raditi, kako će cijeli projekt krenuti i kako ćemo ga završiti i svi smo jako bili uključeni u sve i jako smo zadovoljni s tim. Prvo se nismo uspjeli dogovoriti što ćemo raditi, ali smo jako brzo odlučili, pošto je paprenjak tradicionalni zaštitnik staroga grada. U izradi toga se je potrebno brašno, ulje, šafran, prošek, voda, mlijeko i tako još nekakvi sastojci. To se prvo sve promiješa i zatim treba cijelo smjeso staviti da odstoji u hladnjaku. Zatim se to treba u kalupe napraviti i staviti u pećnicu i onda se radi posebna smjesa od šećera i vode i tako se ukrašava da budu detalji ljepši. Velik trud uložili su i učenici koji su radili na starogradskim paprenjacima.
Bili smo jako sretni s tim što smo napravili, to su slično starogrodskim paprenjacima, zbog toga što nismo imali sve stvari jer nam nisu još uvijek došle. Radili smo s tim što imamo, imali smo samo jednu pećnicu i jako malu kuhinju, ali smo svejedno uspjeli i jako smo zadovoljni sa prijevozom. Nismo imali baš sve potrebne materijale, ali smo se služili onim što imamo. To je jedan poseban recept i svi smo bili uključeni i svi smo marljivo radili. Zadovoljstvo i ponos ni ove učenice nisu skrivale, bez obzira što njihov proizvod nije proglašen onim najboljim. Jesmo, bile smo jako zadovoljni i jako ponosni jer smo od praktički ničega napravili jako veliko. Da će ova djeca imati svijetlu budućnost u poduzetništvu i gastronomiji, potvrdila je nutricionistica Katarina Petek, ali i voditeljica projekta Mediteranska prehrana i javne ustanove RERA, Ana Buličić-Krespi. Izvrsnost u okusu, svi su vodili brigu o nutritivnom sastavu. Nepoželjne sastojke kao što su šećer, puno soli, masnoće, oni su to sve zamijenili. M kvalitetnim masnoćama kao što je maslinovo ulje, znači prirodnim, lokalnim, pazite, oni su stavljali bračko ulje, hvarsko ulje, ne bi vjerovala, znači to se osjeti. Ja ne mogu reći hvale za svih njih šta su napravili u ovim teškim trenucima i teškom periodu, znači cijelu godinu od štrajka škole do lockdowna i svih ostalih zatvaranja koja su oni imali, da su uspjeli napraviti ovako nešto, ovakvih 5 inovativnih prehrambenih proizvoda. Mislim da ste se svi uspjeli uvjeriti o kakvim se proizvodima radi i što su oni upravo napravili. Samo bih htjela naglasiti da bez obzira što ćemo danas proglasiti pobjednika, želim reći da su sve škole i svi učenici upravo pobjednici ovog projekta, jer su iznijeli sav ovaj teret na svojim leđima, napravili ovakve stvari koje mogu danas sutra plasirati na tržište, što nam je bio i cilj ovog projekta. Svi proizvodi nastali su pod projektom Mediteranska prehrana MDNet javne ustanove RERA, koji je financiran europskim sredstvima, čiji je glavni cilj upoznavanje s mediteranskom prehranom, kao i podizanje njezine kvalitete. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima mreže TV Split za danas. U nastavku programa pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Srdačan pozdrav!